A sada ću vam pokazati kako se zaljeva kahva. Ovo je kahva. Ovo je posuda u koju se stavlja kahva. Stavi se kahva. Dvije velike ja stavljam. Otvorimo. Mlijeko, evo u prahu mlijeko, naspijemo mlijeka malo, evo vidite, onda ostavimo ovo mlijeko, uzmemo šećer, šećer uzmemo, ili lokum, neko kaže lokum, jednu, dvije, tri, četiri, pet stavimo. Ovo je voda koja vri, vidite koja vri. Skinemo poklopac, stavimo ga tu. Vodu ovu koja je izlila naspijemo u ovu posudu koju treba da zalijemo kahvu. Kako bi kahva bila odlična. Posudu stavimo koja je vrila pored peći. Kapa koji smo skinuli vraćamo na mjesto. Uzimamo kahvu, vraćamo kahvu na mjesto. Uzimamo šećer, vraćamo na mjesto. Na kojim je šećer? Zavrćemo mlijeko i mlijeko mećemo na njegovo mjesto. Zatim uzimamo kašiku, promiješamo tu kahvu da se sve slegne dobro. Kako bi ta kahva bila za piti? Onda uzmemo šolju. Šolju i stavimo je na mjesto gdje ćemo piti kahvu. Posle toga uzimamo kahvu i zaljevamo.